Ne slažem se s onim što govoriš, ali branit ću do smrti tvoje pravo da to kažeš. Vjerujem u to da svatko može živjeti kako god želi, sve dok ne povređuje druge. Na kraju će biti sve dobro. Pošto sad nije dobro, znači da još nije kraj. Stvar je u tome da ne možete postići cilj izvan vas sve dok to prvo ne krenete unutar sebe. Na moje mjesto pod suncem ne može niko sjesti jer je određeno za mene. Gdje pristajem ja? Na nečijem tuđem mjestu. I baš s tog mjesta ja vidim svijet kao niko drugi. No ne smijem zaboraviti da moja slika nije cjelovita. Na slike drugih ljudi.